Anđela pod pritiskom priznala sve. Morala javno da progovori o raskidu. Kraj je bio neminovan. Anđela Đuričić, bivša učesnica zadruge, potvrdila je da su ona i Zvezdan Slavnić stavili tačku na njihovu emotivnu vezu. Ona se vratila u rodnu Crnu Goru kod roditelja i u intervju za Hype priznala. Na kraju sam izabrala svoju porodicu i mir, svoju budućnost i sebe na prvom mestu. Samo ono što je za mene najbolje. Želim da budem prava anđela sa ljudima koji su me vredni. To je u krvi svakog ko je rođen ovde. Ja kad odlučim, kada presečem, tu je kraj. Borim se samo za taj cilj i ne posustajem. Istakla je Anđela, a zatim otkrila da sa porodicom renovira kuću i da planiraju da je prodaju. Napokon sam kod kuće, baš mi treba odmor. Moje staro društvo. Malo pomaže mojima. Renoviramo apartmane, sada je sezona. Kuća se inače prodaje već par godina unazad. Nije tačno da je to sada zbog ove situacije. Ako je neko voljan da je kupi, dobrodošao je, istakla je Đuričićeva. Kako prenose domaći mediji, Anđela je obavestila zvezdane iz Crne Gore da je dobio šut kartu. Po svemu sudeći, Slavnić je sada ostao i bez žene, i bez devojke, i bez para. Problemi već neko vreme traju, ali oni čak ni poslovno nisu mogli zajedno. Anđela i Zvezdan su zbog nasilja diskvalifikovani i izbačeni iz šeste sezone Realitija Zadruga. Fanovi su spremili gomilu paketa kako bi im pomogli. Na društvenim mrežama osvanula je slika koja prikazuje gomilu hrane i ostalih potrepština koje su bile spakovane po kutijama. Moglo se primetiti da su se u njima nalazili brašno, so šećer, vlažne maramice, čips i ostalo. Zahvaljujemo bungišima, dok nesedne prvi honorar, napisano je na fotografiji. Nije prvi put da zvezdani Anđela prose od svojih fanova. Čini se da sada jedva sastavljaju kraj sa krajem. S obzirom da su im neophodne osnovne stvari za život, o čemu se i sada pobrinuo Bungiš tim. Da li je i nemaština jedan od razloga zašto je Anđela otišla za Crnu Goru i ostavila zvezdana? ostaje nam da tek saznamo. Dobijam mnogo poruka vezano za raskid i da li je istina. Istina je da smo raskinuli. Prolazim težak period ponovo. Verujem da i on prolazi kroz težak period pa vas molim za razumevanje, bez nekih preteranih poruka i poziva. Vaša Anđela, ljubim vas sve. Trenutno sam posvećena poslu i porodici i to je sve što me zanima, napisala je Anđela Đuričić sada na društvenim mrežama. Došla sam kući, potreban mi odmor. Renoviramo apartmane, sad je sređivanje, kuća se prodaje već par godina unazad. Izabrala sam svoju porodicu, svoj mir i svoju budućnost i sebe na prvom mestu. Želim da budem prava anđela, da sebe izgradim u pravom svetlu sa ljudima koji su me vredni. Dobre stvari su krenule da mi se dešavaju. Zahvalna sam što sam krenula pravim putem. Ja kada odlučim nešto, to je kraj. Sada idem u neke nove pobede. Kako prenose domaći mediji, Anđela je obavestila zvezdana iz Crne Gore da je dobio šut kartu i po svemu sudeći slavni će sada ostao i bez žene, i bez devojke, i bez para. Problemi već neko vrijeme traju, ali oni čak ni poslovno nisu mogli zajedno. Anđela će iz Crne Gore da vodi emisiju na televiziji na kojoj je angažovana. U ovom momentu cela produkcija stala je za nje da joj pomogne da prevaziđe raskid. Zato emisiju radi što se kaže od kuće, iz Crne Gore. Poznato je da su Anđelini roditelji bili protiv ove veze i da nisu htjeli ni da čuju za Slavnića. A da li su upravo oni bili razlog ovakve Anđeline odluke, ostaje da vidimo. Angela je također obavestila svoje pratioce da ne ulazi više na TikTok, jer to ne ide uz njen opis posla i da će je u viđati na Instagramu. Također mnogo se polemisalo odnosu Đuričićeve sa porodicom ali i njenim prijateljima. Anđela je konačno progovorila kako je izgledao njen prvi susret sa drugaricama nakon dugo vremena. Ženske priče i tračevi posle dugo vremena. Baš mi je to trebalo. U svom ovom odmoru koji mi treba, treba mi moje društvo, koje nije realite društvo, nego je moje društvo godinama unazad, koje je uz mene, bez obzira šta sam ja napravila, istakla je Anđela. Nakon Anđeline objave da je raskinula sa zvezdanom i da se vratila porodici te da renoviraju kuću, nisali su se brojni komentari. Kamo sreće za nju da se makne od psihopate, niko srećniji od njenih roditelja. Zloban ne postaješ, zao se rodiš. Pleni negativnošću i to je činjenica, nisam hejter. Beže od sramote. Ovo su samo neki od komentara na njene objave. Podsjetimo, kao bomba odjeknula je vest da je Anđela ostavila zvezdana. Međutim, ostaje da vidimo da li je to još jedan marketinški trik ili je to stvarno istina? Možda je u pitanju druga devojka ili drugi momak. Nikome sa sigurnošću nije jasno. Anđela je potvrdila raskid. Ali ne bi iznenadilo da je to priča za novinare i pratioce društvenih mreža. Ne bi li podigli svoju popularnost? kako u medijima tako i na društvenim mrežama i zaradili dodatni novac. Vreme će uostalom sve pokazati.